Pozdrav narode, evo danas ćemo opet, točno nakon godinu dana sam bila ovdje, dobila sam obavijest na Facebooku, idemo u Zoološki vrt, isto koji je besplatan, nedjelja ovdje u Njemačkoj ništa ne radi, ali ovdje ćete vidjeti puno boljih i neke ima baš posebne životinjice koje ne vjerujem da ste vidjeli, pa krenimo. Evo ih papigice. Vidi kako su velike. Are. Evo ovdje je ovako. Evo ga. Zlatni fazan. Ja hoću guru. Zlatni fazan. Zlati fazan, reci ljubav, evo ga. Pusti me, ja gledam. Evo ga, zlati fazan. Kako je lijep. Evo vidite, zlatni fazan. Ok, sad ću smetiti. A lijep, vidi kako je lijep, koje boje ima. Ej. Kako si lijepa, ovo je zlati fazan. Da vidimo što dalje ima. A, evo ga još jedan zlati fazan, vidite ga. A, ovo su male ledi. Evo, to je vrsta ovaj, to je iguana. A ti ima lezer? Evo ih, jedna dole. I ova gore. Ajoj, ali... Mama, i nema lezer to. To je moj ljubavi sin, ima kuć. Male zamorce. Ne, to sve slično, zamorac, hrčak. Zamorac. Da. A fora su. E, da imamo sajma što ima dalje. Evo ako, dijamantni fazan. Znači, tamo smo vidjeli zlatog fazana. Evo, piše, dijamantni fazan. Eno ga. Joj, neće me sad vidjeti. A lijep je. Ovo ću vam približiti. Lijep je. Dijamantni fazan, kakve boje ima. Prekrasan je, prekrasan. Eto, vjerujem da to stvarno niste vidjeli. Ovo su neke malene. Da vam približim. Malene ptičice. Evo dalje, aha. Evo, ovdje je isto. Evo ga, ovdje je srebrni fazan. Znači, vidjeli smo... Evo ga, srebrni fazan. Ovako. Evo ga, srebrni. A isto mi je lijepa, dijamantni. Ma meni je čak najljepši mogu vrati zlatni fazan. Evo ga, srebrni fazan. Ode on, sakrio se. A vidi. Evo ovako. Evo, to su sve neke malene. Evo, ovo su vam ljudi, evo ga, ovo su vam dijamantni golubovi. Evo, piše dijamant, taube je na njemačko, to vam malo mi nokte, zanemarite moje nokte. Lak mi se malo tišao. Dijamant taube. Dijamantni golubovi su ono gore, vidi. Eto, ljudi. Da, dijamant, nema. Ovo su sve dijamantni golubovi. A vidi gore na vrhu. Da. Aha. Sajmo dalje. Evo, ovo je... Ovo isto fazan, ali ne znam koji je fazan. Ovo isto fazan, ali ne znam koji. Tamo je... ne znamo kud je ovaj došao ovdje. Mama. Fazan. A sad slijedimo moj najdraži dio, kokoške natapirane. Znači, ovako smo sve mi žene izgledamo kad dođemo sa frizure. Evo, ovo su vam natapirane kokoške. Što nisu jake. Puno su jake. Gdje imam? Evo, ovo, ovako su sve žene poslije, kad odu sa frizure. Kad odu sa frizure. Evo, ovako sve žene izgledaju kad odu sa frizure. Natapirane kokoške. Evo ih. I evo ga, evo su Königs fazan, kraljevski fazan. O, znači ovaj... Samo, evo ga, kraljevski fazan. A lijep je. Jedu i ruku. Nemoj ljubavi.
Ti si kraj, znači. Lijep je. A sada malo da dođemo kod naših ovčica. Ljubavi, je to ovca tamo? Valjda. Bolje da je u tanjuru. A ja vam baš volim. Ja i ne bi jela, nema šanse. A vidi kako su slatke. E sad smo došli do životinjica. Evo. Ajde, sad smo došli kod njoj. Ajde, hranite, ajde, papajte, bravo. Uvijek treba biti dobar prema životinju. Mama, bravo. Ja mi je draga. Nemo, nešto polako. Mama. Idemo? Polako, polako. Ne ide repiz, ovako samo. Evo ovako, sad tu imamo crne pjetlove, a ovaj pjetel, ovi su posebni samo za oplodnju. A bome je i velik. E, kokice, kokice, gotova si. Znači, unutra kad ulaze, zna se gdje idu i šta će raditi. E, tu smo došli sad kod Zeku. Vidi ga Zeku unutra. Jo, vidi ga. Ali ne, evo ga. Vidi koliko je lijep. Vidi mu glavu, vidi koliko je velik. Vidi koliko je velik. Kako su prekrasne. E sad, ljudi, vodim vas da vidite ni više ni manje nego crnog, crnog labuda. To je iz moje obitelji. E sad dolazimo kod crnih labudova. Vidite kako su fora. Kad bi se bar pomaknuli, eto, crni labudovi. Je ovo kangaroo? Ovo je kangaroo, da. A gdje je to? A nema ga tu, to je prehladno za njega. Ja ne znam tako, evo, i oba dva, da li tako spavaju, na jednoj nozi i glava zabijena u... Evo ga, kako je lijep. Prekrasan je. Ma, kako ovako... Na jednoj nozi, vidi kako, crni labud. A ovo su, znači ove baš, gledajte are. Gledajte mi samo kolike su. Ogromne su. Kako su prekrasne, koje boje imaju. Predivne ste. A van ne možeš ići jadno, žao mi te. Ovi svi zaslužuju slobodu, jadno sa životinje. Kako ste lijepi, koje boje imaju, prekrasne ste. Prekrasni ste. Evo ga, sad smo došli do meni pol dragih. Lemura. Ima, znači, 5 prstiju ima. Znači, stoji ko čovjek, ljudi moji. Evo ga, sad upravo isere ko čovjek. Oči se istovario. Jao, kako se iskipao. Isto je čučno. Vidi, vidi kako ima 5 prstiju. Vidi, ima ruku ko čovjek. Isto na rubu, tako. Pa kenja ko čovjek. Evo na rubu. Evo ga, po kako se ide dalje, vidi, vidi ga, vidi kako je ja. Vidi kako stoje na dve noge, vidi kako je na nogama, vidi. Mama, gdje je Diego? A gledajte, ovo je baš divovski pjetao, kraljevski pjetao, a baš je lijep. Bome, ja bi bježao koliki si. Ogroman je. Kako ima, vidite? Ma vidite vi koji je to gospodin, vidite mu perije, ej, kako je jako. Oprostite, nisam vas prepoznala. Kako je lijepe. Vidi ga, sad ćete ga vidjeti. Fora si. A preko puta mene je ljama. Kod nas je poznato da ćete ljama pljunuti, ali ja baš to ne vjerujem skroz. Šta su ovi? Su jarići ili šta su to? Ne, koza. A vidi ljamu, vidi je, vidi je. I evo nas. Aha, evo, evo tuku se, tuku se. Htjela sam pokazati, e tu je. Frka sa pjetlovima, aha, evo ga dolazi glavni. Svi ga se boje, kako bježe, aha. Aha. A sada meni, drage životinjice, pogotovo kad sam bila mala, crne i Bambi. Kako su lijepe. Bambi je tamo malo dalje. I to bi vam otprilike bilo to.
Meni su najdraži lemuri, crni labud i naravno srne i one papige. Ma ja volim sve životinje. Eto. To bi vam bilo to. I nadam se da ste uživali još jednu vlogu. Pišite mi vaše komentare što vam se sviđa i što bi volite da možda nešto novo snimim. Bye, bye!